u Republici Hrvatskoj i u suradnji i uz pomoć Hrvatske vojske. O to bi kompetentnije i preciznije mogli govoriti ovdje nazočni generali Miljenko Filipović, Tiho Orešković, Marijan Perković i drugi. Brojni mladići iz Tomislavgrada oko 200 iz drugih općina Bosne i Hercegovine odlaze u obranu Republike Hrvatske, uključuju se u zbor narodne garde ili u redarstvene postrojbe. Borili su se na svim ratištima u Republici Hrvatskoj i mnogi žrtvovali živote od Osijeka do Dubrovnika. Preko 20 mladića iz Tomislavgrada dakle poginuli na ratištima u Republici Hrvatskoj. Dubnjaci širom svijeta imaju brojne iseljeništva i brojne gastarbajtere u zapadnoevropskim zemljama. U koordinaciji sa zavičajnom općinom osnivaju se brojne zajednice Dubnjaka. U Minhenu, Hamburgu, Berlinu, Stuttgartu, Frankfurtu, Freiburgu, Lucernu, Bernu, Beču, Salzburgu, Torontu, Melbourneu, Sidneju, Kamberi, Zagrebu, Splitu itd. Oni će odigrati značajnu ulogu u financijskoj, materijalnoj i svakoj drugoj pomoći rodnom kraju, ali i čitavoj domovini. Ministarstvo obrane Republike Hrvatske, obrani Vukovara itd. Njihov doprinos je nemjerljiv i zaslužuje priznanje i pohvalu. One se u domicilnim zemljama registriraju kao humanitarne udruge i njihov je rad potpuno javan, legalan i transparentan. Paralelno s ovim odvijaju se političke aktivnosti u kojima normalno sudjeluju predstavnici općine Tomislavgrad. 18.11.1991. u Grudama se osniva Hrvatska zajednica Herceg-Bosne. Teritorijalna i politička zajednica hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini sa ciljem zaštite i obrane hrvatskog naroda i obrane Bosne i Hercegovine od nametnute velikosrpske agresije. 29.2. i 1.3.1992. u Bosni i Hercegovini je održan referendum za samostalnost i neovisnost od Jugoslavije. To je bio okidač za otvoreni rat jer je referendum bojkotiran od srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. U tijeku ožujka 1992. kontinuirane su četničke provokacije na Kupresu i postavljanje barikada u Donjem Malobanu. 3. travnja 1992. izbijaju otvoreni ratni sukobi na Kupresu, kad je došlo do deblokade barikada u Donjem Malobanu. Poslije početnog obladavanja na teritoriji naših snaga, stižu dodatne srpske snage. Krajiški i Pinski korpus podržan avijacijom, naše postrojbe su primorane vratiti se na početne položaje i uz velike ljudske žrtve i gubitke u tehnici vratiti se na početne položaje. Kupreško hrvatsko stanovništvo prisiljeno je uz velike žrtve na egzodus. 8.4.1992. u Grudama je osnovan HVO. Izvršna vlast u ratnim okolnostima na prostorima Hrvatske zajednice Herceg-Bosne, a imao je i svoju vojnu sastavnicu HVO, oružanu silu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini sa ciljem zaštite i obrane njegovog fizičkog opstanka i obrane njegovih prava u Bosni i Hercegovini i prava na Bosnu i Hercegovinu kao jednom od njezinih triju povijesnih i konstitutivnih naroda. U ljeto 1992. osnivaju se općinski HVO-i kao zakonodavna izvršna vlast u ratnim uvjetima po općinama. Općina Tomislavgrad je u potpunosti prešla na ratni režim života. Sve je podređeno obrani. Mobilizirano ljudstvo, tehnika, stambeni prostor i objekti. Svi gospodarski potencijali općine, tvornica kabela, plastika, građevinsko poduzeće, transportni i putnički prijevoz, drvna poduzeća, sve je bilo u funkciji obrane. Neki su čak u potpunosti bili mobilizirani. Čitamo u 1992. i 1993. godinu i dalje do uspostave institucija vlasti Hrvatske Republike Herceg-Bosne utemeljene 28.1993. u Grudama i njihovog punog funkcioniranja, općina Tomislavgrad je logistički pratila brigadu Kralj Tomislav i sav sustav obrane. Brigada se formirala preustrojem bivših postrojbi teritorijalne obrane, najprije formiranje prve bojne, potom druge i drugih postrojbi. U sastavu brigade stalno je djelovala i Kupreška bojna, a dosta dugo i Posuška bojna. Općina Tomislavgrad osiguravala je kompletnu logistiku, naoružanje, opremu, vozila, tehniku, hranu, plaće itd. Kupreška bojna bila je na punoj logističkoj potpori općine Tomislavgrad, a Posuškoj bojni osiguravana je hrana. Brigada je
100.000 ljudi. Na proračunu općine Tomislavgrad bilo je preko 7.000 korisnika. Sustav obrane, policija, školstvo, predškolsko, osnovno i srednje, zdravstvo, pravosudni sustav, skrb za obitelj stradalih branitelja, socijalna zaštita i što je nevjerojatno, čak i mirovine. I mnoge jednokratne i druge vrste pomoći. Ovo je bilo moguće samo tako što je sad život općine bio u funkciji obrane. Svi vojno sposobni stanovnici bili su mobilizirani. Oko 10% hrvatskog stanovništva bilo je u vojnim postrojbama. 10%, to je izuzetno visok postotak mobiliziranosti. A ostalih vojnih obveznika, dakle radna obveza i financijska obveza, bilo je još dodatnih preko 10%. Znači, preko 20% stanovništva općine Tomislavgrad bilo je aktivno mobilizirano u obrani. Dakle, vojni obveznici direktno mobilizirani na ratište, drugi su imali radnu ili financijsku obvezu. Radnici u inozemstvu koji nisu bili u vojnim postrojbama imali su financijsku obvezu. I davno iseljeni drugnjaci, iako bez obveze, zdušno su pomagali svoj rodni kraj i Hrvatsku domovinu. U općini Tomislavgrad, jer je bila najorganiziranija, osnivane su i djelovale buduće zajedničke ili službe ili postrojbe ili institucije Herceg-Bosne. Na primjer, tu su osnovani začeci vojne policije, osnovan temeljni sanitetski stožer, ratni sanitet Herceg-Bosne, ratna bolnica, začeci carinske službe itd. Iz strateških razloga, ali i zbog najbolje organiziranosti općine Tomislavgrad i brigade grada Tomislava, operativna zona Tomislavgrad, buduće zborno područje, formirana je i logistički se najviše oslanjala na općinu Tomislavgrad i kadrovski na početku na brigadu grada Tomislava. Jer je Tomislavgrad i brigada grada Tomislava bila organizirana, često su pri brigadi bile organizirane vojne obuke i pripremane postrojbe iz drugih općina za druga ratišta, na primjer Jajce, Kotor Varoš i tako dalje. U općini Tomislavgrad pokrenuti su ratne novine Trn, Tomislavgrad se ratne novine i osnovan radio Tomislavgrad po prvi put u povijesnom Tomislavgradu, koji su u ratnom vremenu odradili važnu i zapaženu ulogu. U studenom 1991. u Tomislavgradu je prihvaćeno i zbrinuto više tisuća izbjeglica iz Slunja. Veliki broj je ubrzo otišao u druge općine, na primjer u Bude i u Republiku Hrvatsku, a dobar broj se zadržao u Tomislavgradu. Hrvatski narod je pokazao veliku solidarnost, sami su dolazili i smještali ljudi u svoje domove. Poslije Kupreške kalvarije u travnju 1992. godine, Kupreški narod skupio se u Tomislavgrad, dio je tu stalno ostao, a najveći broj je otišao u Republiku Hrvatsku, većina u Baškom polje, i tu provodio svoje prognaničke dane i čekao povratak. Vojno sposobno stanovništvo ostalo u Tomislavgradu, priključilo se obrani i ušlo u sastav brigade grada Tomislava. I prije su prognanici iz cijelog prostora Bosne i Hercegovine, gdje smo, kako već rečeno, tranzitni prostor, Hrvati i muslimani, prolazili kroz općinu Tomislavgrad i tu dobivali prvu i razne oblike pomoći. Dakle, to da su bili tranzitni i prihvatni centar za sve što se slivalo iz Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj, da općina Tomislavgrad je davala barem poneku uslugu. Najveći izbjeglički val stigao u Tomislavgrad poslije pada Jajca i dobrati se u studenom 1992. godine. Najveći broj, u jednom trenutku možda čak i preko 9.000. Svoje utočište našao u Tomislavgradu. Također i mnogi prognanici iz Konjica, Jablanice, Kotor Varoš smjestili su se u Tomislavgrad. Novi veliki val izbjeglica u Tomislavgrad stigao je poslije pada Bugojna i tu našao solidarnost i pomoć. Drugnjaci su pokazali velikodušnost, budući da nije bilo raspoloživih društvenih objekata, prognanici su smještani u privatne kuće. Kuće duvanskih gastarbajtera postale su kuće prognanika. Čitavo vrijeme rata prognanici su bili zbrinuti u Tomislavgradu. Teško je procijeniti koliko je izbjeglica prošlo kroz općinu Tomislavgradu. Deseci tisuća. Izgleda nevjerojatno, ali istinito. No, neki su i danas u Tomislavgradu, to jest životna sudbina i rat, trajno su i vezali za Tomislavgradu. O njima je skrb vodilo domaće stanovništvo, samostanski Caritas, općinski Crveni križ, socijalne i druge općinske službe. Općina Tomislavgrad je prednjačila u uvođenju reda i discipline i poštivanju zakonitosti u svim područjima života. U financijskoj i fiskalnoj politici,
u pravnoj i svakoj drugoj sigurnosti i efikasnosti vlasti i po sveukupnom angažmanu na jačanju obrane Hrvatske zajednice, pa onda i Hrvatske Republike Herceg Bosne, sve do konca rata i do novog preustroja Bosne i Hercegovine, Washingtonskog i Daytonskog. Zalagali se za red, zakonitost i pravnu i svaku drugu sigurnost. Vojni i civilni život bili su tako organizirani da bi se i danas u mirnodopskim uvjetima moglo pozabavljati i ovdje u BiH i u Republici Hrvatskoj. Sankcionirani su svi oblici zakonitog ponašanja, dezerterstvo, izbjegavanje financijskih obveza, kršenje financijske discipline, poreznih obveza, šverc i svi oblici kriminalnog ponašanja. U općini Tomislavgrad mora se istaknuti stvoren je takav sustav u kojem se kontroliralo sve i sve se može provjeriti, od materijalno-tehničkih sredstava koja su došla u općinu i brigadu, do zadnjeg pfeniga ili lipe koja je došla u općinu i način kako je potrošena. Za sve postoji uredna dokumentacija, sve javno, čisto i transparentno. I što je rijetkost, da smo jedina općina u kojoj općinski HVO, dakle ratna vlast, podnijela izvješće i sve račune mirnodopskog, recimo tako, općinskog vijeća skupštini, koje je to izvješće prihvatilo. To je stvarno za pohvalu. Općina Tomislavgrad, Duvajske vojne postrojbe, kasnije brigada grada Tomislava i 79. domovinska pukovnija su glavni oslonac na Kupreškoj bojišnici čitav rat. Od priprema za rat, početak rata i oslobodačkim operacijama. U stvari, općina Tomislavgrad je bila logistička, mogu se reći, baza i oslonac za početak svih budućih velikih oslobodačkih akcija od zime 94, skoka Jalan 2, južnog poteza Oluje, Maestrala i tako dalje. Rat je završen Washingtonskim i Daytonskim sporazumima, nesavršenim i nepravednim mirom, apsurdnim, nelogičnim, nefunkcionalnim i nepravednim ustrojem, dvojtiteljskom Bosnom i Hercegovinom, Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine, a naknadnim revizijama još se više dokidaju i onako reducirana, suverena i konstitutivna prava hrvatskog naroda kao jednog od triju konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. Ali to je druga tema. U Domovinskom ratu, općina Tomislavgrad, stanovništvo općine, brigada grada Tomislava i sve strukture obrane i strukture vlasti i života časno su obavile svoj nacionalni domovinski zadatak na ponos i budućim naraštajima. Ovdje, na prostorima Herceg Bosne, ali i u obrane Republike Hrvatske. Tomislavgrad, Duvno, čitava Herceg Bosna, prirodni su bazen i izvorište svega što Hrvatska domovina treba i traži. Na demografskom, političkom i emotivnom planu. Čudesna je ta ljubav za Hrvatsku. Na redu je dr. Ivan Bakarić, jedan od osnivača glavnog sanitetskog stožera, Hrvatskog vijeća obrane i ratni način. Dragi prijatelji, kaže se jednog učenika koji ne nadmaši svog profesora. A ja se unaprijed odričem te mogućnosti. Naime, iako tako ne izgleda, mislim, po godinama, nije to uopće moj profesor. Dakle, ovo je jedan mali sažetak. To ću vam ja u ovo vremena, koliko je predavno, govoriti. Prije svega, nešto o glavnom sanitetskom stožeru, kao jednoj od ključnih institucija Hrvatskog vijeća obrane. Zatim, općenito nešto o ratnom zdravstvu HVO-a u načelima i humanitarnoj djelatnosti sa osvrtom na ove uvijek opake haške optužbe i rezultatima. Ovo čisto da imate pregled, ne znam, kad su pitanje određeni datumi. Ukratko ću se prije svega
držati pisano tekst, a onda ću poslije toga prokomentirati ove neke stvari. Dakle, organizacija i rast promjene institucije ratnog zdravstva od glavnog sanitetskog stožera do uprave za zdravstvo. Razvoj, prilagodba i transformacija cjelokupne zdravstvene službe, kako informacijske ustroj, promjene i rast oružanih snaga Hrvatskog vijeća obrane. Oružane snage HVO i pripadajući ratno zdravstvo prošli su put do samoinicijativnog organiziranja pojedinaca preko amaterskog oblika organizacije do dobro organizirane vojske. Kad su u pitanju početci, važno je kazati da smo prepoznali, dakle, prije svega da mi liječnici, opasnost od mogućnosti da u slučaju rata pretežno većinska hrvatska područja ostanu bez jedne, veće medicinske ustanove i sa nedovoljnim brojem zdravstvenog kadra. Na temelju političkog razvoja situacije u Skupštini Bosne i Hercegovine, jer smo tamo bili zastupnici ovdje nazočni Ivo Lučić i pokojni kolega Ivan Šarac, vjerovali smo kako i nama u Bosni i Hercegovini prijeti rat, odnosno znali smo da je neizbježno. Mnogo smo naučili kontaktima s kolegama liječnicima koji su radili u susjednim dijelovima Hrvatske i s kojima smo cijelo vrijeme surađivali. S velika područja sjeverne i južne Bosne i Hercegovine ranije bila ostavljena na hrvatske bolnice. Naše procjene se, nažalost, pokazali točnim da upravo hrvatski prostor u BiH su bili prvi napadnuti. Već sam kazao, dakle, da sam bio zastupnik u Saboru, u to vrijeme parlamentu u Bosni i Hercegovini i tamo smo izravno vidjeli prijetnje koje su izgovarane uopće ne libeći se od strane u to vrijeme Karadžića i na određen način vidjeli smo nestabilnost, odnosno nesnalaženje u to vrijeme nekih među našim političkim vođama, ali i Izetbegovića kao predstavnika musulmana. Dakle, koristili smo ratno iskustvo kolega iz Hrvatske, te smo uz pomoć nekolicine njih prijekola iz Bosne i Hercegovine pristupili organizaciji službe. Nikad nije dobro imena spominjati, jer uvijek zaboravite nekoga ne naglasite, međutim neka se moraju ipak spomenuti. Dr. Polak, dr. Verić, dr. Barišić, evo vidio sam malo prije ovdje, među nama nazočni dr. Radiš. Najveći broj liječnika uposlenih zdravstvenih ustanova se također aktivno uključuje u ovaj proces. Neposredno kod početka srpskih napada na naš prostor obišli smo područja koja su imala apsolutnu ili relativnu hrvatsku većinu, te smo napravili popis svih zdravstvenih ustanova liječnika te ubrzali njihovu prilagodbu hitnim situacijama u slučaju zbrinjavanja velikog broja ranjenika. U to vrijeme u najvećem broju nam se priključili muslimansko medicinsko osoblje i osoblje druge nacionalnosti. Odrađene su strateške točke kao jedinica ratne kirurgije, to jest buduće ratne bolnice. Nešto kasnije smo sve značajnije zdravstvene ustanove povezali u računalnu mrežu, paket radio veza. I to je ona veza koja kasnije odigrala vrlo važnu ulogu, jer je u biti i vojne postupke preuzeli, što sam to ovdje u ovom tekstu spomenuo, a zapravo krenula je upravo saniteta po ugledu, odnosno iskustvu hrvatskih liječnika, osobito prilikom evakuacije Vukovarske bolnice. Kompletno opremu za tako postavljenu mrežu kupili smo, zapravo dobili smo od udruge Dubnjaka iz Minhena, što je potvrda ovoga što je govorio Miro Tokić. Ova tehnologija dugo vremena je bila jedini način komunikacije, imajući saznanje o ratnim iskustvima u Hrvatskoj, primijenili smo neka od njihovih iskustava i u formiranju glavnog sanitetskog stožera. S tim da mi u Bosni i Hercegovini nismo pri glavnom sanitetskom stožeru prihvatili koncept tzv. mobilnih kirurških timova, jer nismo imali potrebne resurse, popremne kirurške sale i dovoljan broj liječnika specijalista kirurških radnji. A niti je naše ratište bilo prikladno za rad kirurških ekipa u poljskim bolnicama. Odlučili smo se na korištenje ustanova primarne zdravstvene zaštite sa svim osobljem s kojim je raspolagalo kao osnovnog resursa od kojeg smo krenuli u stvaranju ratnog zdravstva. S obzirom da su u to vrijeme nisu još dobro organizirane vojne postrojbe, tražili smo da ravnatelja zdravstvenih ustanova, također pogled na glavni sanitetski stožer u Republici Hrvatskoj, da formiraju općinske sanitetske stožere, kako bi preko njih imali uvid u pripremu općinskih, to jest teritorijalnih obrambenih postrojbi i uklapali zdravstvenu službu njih. Ovo su bili preduvjeti buduće strukture organizacije ratnog zdravstva. Glavni sanitetski stožer i većina zdravstvenih ustanova su neposredno pred sukob organizirano započeli stvarati zalihu lijekova i medicinskog materijala za buduće potrebe u hitnim situacijama. Tako su neophodne pripreme obavljene na vrijeme, bilo neposredno pred sami rat ili paralelno s ratnim događajima. Cjelokupni napor aktivnosti je imao za rezultat stvaranje prvog postavljenog cilja, a to je bila uspostava spomenutog glavnog sanitetskog stožera koji je i službeno osnovan, odnosno proglašen 12. ožujka 1992. godine. U Tomislavgradu, čime je upravo ova institucija ratnog zdravstva HVO postala među najstarijima. Nedugo nakon toga, dakle, osnovan je formalno Hrvatsko vijeće obrane kao civilna vojna institucija zadužena za
obranu od agresije područja srpskim Hrvatima i drugim narodima koji su bili manjina. U nadležnosti glavnog sanitetskog stožera bila je celokupna služba ratnog zdravstva HVO-a. Između ostaloga, do tim se porazumijevala organizacija rada i opskrba ratnih bolnica, stanica za prihvat organizacije ratnog zdravstva u postrojbama, kontrola i inspekcija svih zdravstvenih ustanova i djelatnika, kao i pravovremeno izvješćivanje nadležnih. S ciljem koordiniranosti potrebnih aktivnosti Tomislav Rado je 15.3.22. održan sastanak na kojem su bili nazočni djelatnici glavnog sanitetskog stožera te svi općinski načelnici ratnog zdravstva koji su uglavnom bili ravnatelji domova zdravlja. Na sastanku je diskutiran i predstavljen koncept ustroja ratnog zdravstva. Dogovoreni su daljnji koraci koji je bila za cjelokupnu terena od strane djelatnika glavnog sanitetskog stožera. Također je dogovoreno da se odmah za slučaj nužde stave u funkcije ratne bolnice Tomislav Rado i Grude. Bolnica u Mostaru proglašena je također ratnom. Ne smijemo ovdje zaboraviti niti dolazak vojnih postrojbi u to vrijeme, odnosno vojnih zapovjednika koji su nam skočili u pomoć. Evo je ovdje među nama gospodin Liković i s njima njihov sindiket, kolega Predrijevec i drugi koji su također se odmah uključili i na svoj način izravno doprinosili izravnim iskustvom koji su imali tamo u Hrvatskoj. Kako je agresija Jugoslavenske armije i Srba sa prostora Kupresa već počela, stavljeni su funkcije ratne bolnice u Libiju, kasnije padom Kupresa, upravo djelatnici ratnog zdravstva glavnog sanitetskog stožera dali su i veliki doprinos obrani Šuice, što je pomoglo uspostavi obrane kao zapreka daljnjem srpskom napredovanju. Vi znate, kad vojnici vide da imaju svog liječnika, oni imaju veće povjerenje i tako se ponašaju. Djelatnici glavnog sanitetskog stožera su nastavili sa ustrajavanjem zdravstva u postrojbama i na prvoj liniji bojišnice. Formiralo se prihvatne stanice, označilo puteve evakuacije te nastavilo s obupom i pružanjem prve pomoći vojnicima. U tu svrhu smo angažirali kabinet za vještine medicinskog fakulteta u Zagrebu koji je organizirao obučavanje vojnika na terenu. Nakon obilaska terena oko Mostara koji je bio pod punim okruženjem srpske paravojske dijelova INA, djelatnici ratnog zdravstva iz glavnog sanitetskog stožera su obišli prostor središnje Bosne. Ustrojili smo sljedeće ratne bolnice: Kukujmo, Gornji Vat, Novi Hrab, Žeč, Jajce, Vojnica, Jablanica i druge. U akcijama oslobađanja Mostara istočne obale Neretve medicinsko osoblje je također dalo ogromni doprinos. Kako je u drugoj polovici 1992. godine Jajce bilo također pod stalnom opsadom, glavni sanitetski stožer je organizirao odvlačenje ranjenika. Tom prigodom su poplopljenom autobusom evakuirani sve ranjenici, ratna bolnica je premještena u hidroelektranu Jajce. U okupiranom Jajcu djelatnici ratnog zdravstva su posljednji napustili grad. Poslije se u hodu osposobilo ratne bolnice kao i ratno zdravstvo u postrojbama za samostalni rad. Daljnji tijek događanja u radu, dakle u Hrvatskom vijeću obrane u postrojbama da je odigrala i na svoj način usmjerila Bogu hvala i dobro organizirana zdravstvena služba Hrvatskog vijeća obrane. Neću više čitati jer je to bilo i previše. Sad ću prijediti na brzinu sve nekim podacima za koje mislim da su super važni, osobito za jedan ovako veleban skup. Na početku sam se bojao da nećemo govoriti samo jednih drugima, međutim, doista sam zahvalan svima koji su odazvali, a osobito mlađim ljudima koji se bave povijesnom znanošću, jer volio bi jednog dana da netko iz instituta uzme upravo, evo recimo, ovu temu, medicinska služba Hrvatskog vijeća obrane, govori sa povijesnog aspekta i da je obrani kao neka magisterij ili eventualno doktorat, mislim da ima više nego dovoljno materijala, a kako bi se sve pokazalo što smo učinili, mogli bi se doista imati most. Evo sad ćemo još nešto samo o tome. Što sam ovdje izdvojio ove ljudi? Dakle, to su neka načela koji smo se njih držali, odnosno na što smo se ostavili. Ovaj prvi svećenik je čovjek koji je zapravo na čije ime, odnosno čije ime nosi sadašnja bolnica Nove Bilove. On ima ime, dakle Promato Nikolić, Hrvatska bolnica. Ramio Sučić također i sadašnja bolnica u Rijeci nosi to ime. I Frandilje Šaravanja, također svećenik koji je prvi započeo graditi Mostarsku bolnicu. Htio sam kazati kako su svećenici, odnosno Franjevci, odigrali vrlo važnu ulogu ne samo u očuvanju nacionalnog identiteta svog naroda, nego čak i zbrinjavanju liječnika. Ne bih vam govorio o zdravstvu u Bosni i Hercegovini do 1991. To je poznata stvar. Dakle, bilo je građeno, bilo je koncipirano na konceptu, dakle, socijalističkom kakav je.
I nije bilo samo po sebi loše kada je pitanje broj kadrova tamo, dakle, i osposobljenosti. Međutim, rat u Bosni i Hercegovini, nažalost, hrvatski narod je ostao bez pristupa tim velikim ustanovama. Pazite, na prostoru njemačke bolnice, mi smo praktično imali samo domove zdravlja i poslije, kad je oslobođen Mostar, a sve druge, one velike kliničke centre kojima smo bili inače nasljedni usmjereni, to je Travnik, to je Zenica, to je u ovom slučaju kliničke bolnice u Sarajevu, bili su za Hrvate gotovo zatvoreni. A hrvatski narod u Bosni i Hercegovini u Bosni je ostao u ovim glavama i te ustanove su bile nedostupne. Spomenuo sam već ovo glavu sanitarnog stožera iskustva iz Hrvatske. Što je to što smo mi zapravo, čemu smo mi to zapravo doprinijeli, osim što smo zbrinuli sve pacijente? Ali kad kažem sve pacijente, da mislim na pacijente bez obzira na naciju i na vjeru, bez obzira na pripadnost postrojbi i bez obzira ili neko vojnik i civil. Naše ratne bolnice se zvale ratne, samo od toga što su bili u ratnim okolnostima. Međutim, u njima se liječili žene i djecu, i starce i porađali. Pazite, dakle, recimo, ratna bolnica u Tomislavgradu, ne mogu bojim se da ću krivo kazati, ali ja mislim da je imala jedno 10-ak carskih, dakle, tamo se rađale nemalo bjede, ali dakle, carskim rezom je rođeno njih 10-ak, što je bilo gotovo nezamislivo. Bolnica u Biloj, koja je zapravo, svima vama poznata, je zapravo bolnica koja je gotovo rođena 1000 djece. Sudjelovali smo u svim pregovorima, gurali smo mir, u smislu zalagali se za njega, promovirali ga i prednjačili smo u tome. Sudjelovali smo u svim razmjenama, dakle, zarobljenika, zatočenika i poticali te razmjene. Nismo nikada kalkulirali, dajte vi nama, ne znam, ove pa ćemo mi dati vama vaše, takve stvari, nego smo insistirali, stojimo na raspolaganju, rat je zlo, živjet ćemo i skupa sutradan i na koncu biti odgovorni prema narodu i prema Bogu i stalo nam je da se dadne pomoć svakom bez obzira što on je i što on je. Da ne govorimo o Bijelome putu. Bijeli put je zapravo institucija koja je ove godine bilježi 20 godina, koja je zapravo na svoj način također proistekla iz ratnog zdravstva Hrvatskog vijeća obrane, odnosno liječnici koji su tamo organizirali zdravstvo su pokrenuli i tu akciju koja prema svemu sudeći je imala jedan epohalan, ja bih rekao, rezultat, a to je da je u biti spriječila, ja bih rekao, ta akcija je spriječila pad središnje Bosne, jer je doista središnja Bosna bila pred samim padom. To je jedna posebna priča i dugačka. Ova posljednja teza Angela Mostar je zapravo jedna priča gdje jedna židovska komandarka, zapravo iz Velike Britanije, ali inače židovkinja, opisuje kako je doživjela liječnike u ratnog zdravstva Hrvatskog vijeća obrane. I kaže, kad sam došla u Mostar, odnosno kad sam pošla, rečeno mi, idete među Hrvate, a Hrvati su u Drugom svjetskom ratu bili nacisti. I došla sam u strahu za židovsku zajednicu u Mostaru. Kad sam, i to sve piše u toj knjizi, na engleskom jeziku i bila je jedno vrijeme bestseller. Kad sam došla tamo, onda sam vidjela ljude koji pomažu svima, meni su omogućili tu pomoć. Sve što sam napravila za muslimansku djecu, omogućili su mi ti liječnici. A nisu ti liječnici to učili jer su bili oni samo sebe dobro. Nego koncept cijeli je bio takav da mi nismo imali zapreka činiti dobro, dapače, to je bila filozofija. I to je bila politika, ako neko hoće, Franje Tuđmana, Gojka Šušta, naših generala koji su zadovoljali. Već sam to rekao. Dakle, zdravstvena skrb za sve, bez obzira na nacionalnost, ne može biti, nema slučaja da netko nije primio najbolju moguću i kvalitetnu zdravstvenu skrb jer je bio pripadnik druge vojske drugog naroda. Toga nije bilo. Niti ima situacije gdje je netko, zato što je druge nacionalnosti među liječnicima medicinski osobljem, maltretiran ili, ne daj Bože, otpušten. Međutim, ja se sad susrećem kao sadašnji ravnatelj doma zdravlja, pazite, sa optužbom jednog liječnika koji je pobjegao za vrijeme rata iz Tomislavgrada. Još dobro da je čovjek pobjegao prema Sarajevu, ili tamo gdje je trebao, nego u Njemačku. I nije se nikada pojavio, niti je radio svoju specijalizaciju koju mu je općina uplatila i sada je pokrenuo postupak protiv općine Tomislavgrada. Sa u biti prizvukom kako je uklonjen jer je druge nacionalnosti. Apsolutno netočno. To je odgovorno tvrđenje, apsolutno netočno i postupak vode između ostaloga naši odvjetnici. Ja mogu razumjeti profesionalnost, ali ne mogu razumjeti toliko slijepo. Kao ravnatelj doma zdravlja ocijenio da će doći do Štrasburga ta borba, ali neće dobiti ovu presudu
zato što je to u biti presuda protiv ovoga naroda, ona je posle nezaslužena, ne stoji. Klinička bolnica Mostar je velebna danas grad, također izišla je iz ratnog zdravstva Hrvatskog vijeća obrane. Medicinski fakultet u Mostaru, pazite, kad smo mi pokrenuli pitanje medicinskog fakulteta u Mostaru, da su neki ovdje u Zagrebu kazali, osnivanje medicinskog fakulteta u Mostaru, je političko pitanje. U smislu nema potrebe, pa imate ovo, pa imate ono, pa Splitvani blizu, tako da mi smo kazali, političko pitanje je i ne graditi medicinski fakultet. I to je politička odluka. Dakle, izgradili smo taj fakultet, Bogu hvala, i to je sada institucija koja je reprezentativna, koja daje izvrsne liječnike i koji sad su nositelji ovoga zdravstva na ovom prostoru. Kad neko dođe u Zagreb, onda to se vrati, ne se vrati, kad neko dođe u Mostaru i završi tamo negdje, onda ipak tamo ostane. Sad pazite ovaj dokument. Dana 24. travnja 1993. održane su u Čitluku i Mostaru 3 sastanka glede osnivanja medicinskog fakulteta Hrvatskog sveučilišta u Mostaru. U 9 sati održao se u Čitluku sastanak inicijativnog odbora, u 11 sastanak odbora članova vlade Hrvatske zajednice Herceg Bosne i predsjednika crkve, a u Mostaru 17 sati sastanak užeg inicijativnog odbora. I onda kaže, sastanak je vodio profesor Filip Čulo. Tog čovjeka, doista, evo iz ovog mjesta, treba dodati poštovanje i priznanje, jer da nije bilo kasnije njega, ne bi bilo tako kvalitetno uspojenog medicinskog fakulteta. A nazoči su bili profesor Ljubić, Maršić, Ivan Šarac, Jonjić, Kolak, Marko Radoš i doktor Vlado Šimunović. Ne znam, ja sam bio zapovjednik, ne znam, nisam bio. Evo, s obzirom da, možda da je ovo ipak neki falsifikat, ali s obzirom da su ovjerili zapisnik doktor Ivan Šarac i doktor Marko Radoš, 2 časna čovjeka, onda to nema sumnje da je to bilo tako. Prije ovo, i s njim završavam. Dakle, činili smo to što sam ovdje svjedočio da smo činili, to mnogi ovdje među nama znaju, osobito vidim gore, među vam pozdravio zapovjednika Andrića, koji je također na svoj način bio svjesan svega ovog osobito zlata u Mostaru, oko Mostara, svega ono što smo tamo radili. Moram vam sad još samo nekoliko dokumenta kao izazov onima koji bi se sutradan, kao što je ovdje Raguž rekao i Ivo Lučić, trebali više baviti, pozabaviti objavljivanje, pisanje. I mi smo četnici to dužni činiti, međutim mislim da je važnije pisati ove dokumente i kazati kao povijest, a ne više samo kao medicinski. Dakle, 3.6.1993. Ovo je odgovor na ono što sad trpimo. Na prijeze, na optužbe, valjda zato što smo preživjeli. I na onako gnusne optužbe, koje dolaze, ne znam, na jedan konstruirani zločin na uvijem. Dakle, pozivaju se na informacije o nedostatku lijekova i sanitetskog materijala u istočnom dijelu grada pod vašom kontrolom, spremni smo da vam prema specifikaciji pružimo neophodnu pomoć odmah i bez uvjeta. Ukoliko ste zainteresirani za realizaciju ove humanitarne pomoći skladišta glavnog sanitetskog stožera Hrvatske zajednice Herceg Bosne, molimo da nam posredstvom komisije za pregovore uručite odgovor u što kraćem vremenu. Dakle, 3.6.1993. zapovjedništvu 4. korpusa Armije Bosne i Hercegovine. 5.6.1993. zapovjednik spomenutog korpusa odgovara. Bolnica Armije Republike Bosne i Hercegovine Mostar imaju potrebe za snabdijevanjem lijekovima i sanitetskim materijalom, te vas molimo da nam omogućite nabavku istog. 5.6. 7.6. zapovjednik izdati lijekove po potraživanju Armije Bosne i Hercegovine i specifikacija u prilogu. Količina treba biti dostupna najmanje za 7 dana. Pazite. Dakle, u ratu, uvjetno rečeno, međusobnom sukobu, doktori Hrvatskog vijeća obrane daju lijekovi suprotne strane. Ja mislim da to nije nikakav veliki izuzetak, niti posebnost. Na svoj način je, ali je u svakom slučaju vrlo znakovit, osobito ako se stavi u kontekst sadašnjih optužbi. 9.6.1993. Dakle, načelnik, komandant 4. korpusa, gospodin Pašović, Arif piše. Obzirom da ste preko javnih sredstava opet oglasili medicinsku suradnju i pomoć ranjivcima i bolesnicima, mi se obraćamo. Hitno obezbijediti slobodan i garantiran prolaz hiruške ekipe, dobrovoljaca i odgovora iz ratne bolnice itd. Da molimo hitnu realizaciju spiska lijekova koji je u prilogu. Obzirom da posjedimo jedna sanitetska kola, molimo dodjelu za
suradnju dva u tom smislu. Dakle, 11.6. upravo moj kolega Verić odgovara u svezi zahtjeva komande 4. korpus armije BiH upućen glavnom sanitetnom stožeru dužnim sam odgovoriti. Realizacija spiska lijekova i sanitetskog materijala je u tijeku. Sanitetski materijal je spreman i čeka za prijevoz putem MUP-a. Glede ovoga. Glede traženja sanitetskih vozila, moram vas upozoriti da se tijekom sukoba, to jest agresije na naš grad, namjerno uništili 19 sanitetskih vozila, ranili 6 vozača, a 5 usmrtili. I nismo u mogućnosti udovoljiti ovome zahtjevu, ali bi rado to učinili. I konačno kažem, kako su uvjeti zbrinjavanja ranjenog pučanstva i bojovnika po našem mišljenju ovdje daleko kvalitetniji nego vaši, predlažemo vam da od ko zna koji put, da sve svoje ranjene uputite u ratni bolnici HVA, gdje će imati potpuno isti tretman kao i naši bojovnici. I završno. 16.9.1993. Molimo vas da posredujete u ponudi muslimanskoj strani za smještaj i liječenje civila, posebno žena i djece u ratnim bolnicama Mostar i drugim bolnicama HVO. Bolesnicima i ranjenicima muslimanske nacionalnosti garantiramo isti tretman liječenje kao i za naše civile i ranjenike. Predlažemo da kontrolu našeg rada obavlja Međunarodni Crveni križ, Evropska promatrača Evropske zajednice i UNICEF. Dakle, 16.9.1993. u najgore vrijeme sukoba šaljemo pismo UNPROFOR-u i španjolskom Vatikanom. I kad sam svjedočio nekoliko puta, tu imam mnoštvo dokumenta koji se ubio, i do sad imam koji se već sam. Dakle, kad sam svjedočio u nekoliko navrata u Hagu, onda sam našao i ovaj dokument među dokumentima koji Hag raspolaže. Bilo mi je drago da sam taj dokument vidio, a osobito mi je bilo s jednu stranu drago, a s drugu stranu bilo mi je žao da sam vidio zapravo da su oni, ovi međunarodni djelatnici, prenijeli tu svoju poruku muslimanskoj strani i da nije bilo odgovora. Dakle, oni su bili doista u nezgodnom položaju kod pitanja Mosta, ali nije bilo odgovora. Dakle, njihova bolnica bila u jako lošem stanju, mi smo ipak bili u boljim stanju. Kad me je pitao predsjednik suda što misliš, zbog čega su oni to odbili, onda sam kazao da imam sasvim razumno, odnosno logično objašnjenje. Jedno, njihove se liječnike nije pitalo. Da se pitalo njihove liječnike, oni bi to prihvatili. Drugo, da su to prihvatili, onda ne bi nama mogli dalje raditi kult i optužbe u smislu zločinaca, a njih žrtve. I treća stvar, i najopasnija, istodobno, mi smo, vi znate, u Srednjoj Bosni bili u glavama. Mi smo iz Žepča upućivali svoje pacijente u bolnicu u Banju Luku, plaćali skupo za... I pitome bili optuživani da surađujemo s Crnom, a nismo imali izbor. A Zenička bolnica je bila gotovo na dohvat ruke. Međutim, bila je zatvorena za naše pacijente. Da ne govorimo o ovoj bilo, gdje je s jednu stranu bila bolnica u Travniku, a s druga u Zenici. Nije bilo prolaza. Da se prihvatilo ovakav zahtjev, onda je logično, bilo bi logično otvoriti koridor i ovim uslugama. To znači, netko je tvrdo odlučio Hrvate u Srednjoj Bosni eliminirati Kosovo, protjerati i dovesti u situaciju da nemaju medicinsku skrb. Pa po cijenu stradavanja vlastitih, ako je to u službi većeg koncepta, odnosno važnijeg, nazovi, nacionalnog pitanja. To je zapravo bila jedna politika koja je za osudu, ali nažalost izgleda da zbog takve politike ne trpe oni koji se je proveli, nego i sami žrtve. Na svoj način crveni karton za one koji to tako doživljavaju, odnosno rade, koji su tako radili. Ovo je grb Tomislava Rada, pozdrav iz Tomislava Rada. I konačno, mislim da nam i sada, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Hrvatima u Tomislavu Radu, ima odličnog načelnika, vjerujem da nam je kao i ratu prepoznati cilj. Imati cilj prepoznati bogatstvo, cjelovito sagledati. On tamo nije mjesec nego zemlja, s mjeseca, tamo moramo cjelovito sagledati i iznad svega vjerovati. Hvala vam lijepo. I kasnimo s našim rasporedom, moje izlaganje su važne. Pozivam sada na nastavak.
samoorganiziranje hrvatskih branitelja i ispomoć u opremanju, obuci i ustroju brigade HVO-a Kralj Tomislav. Dragi prijatelji, dragi moji suborci, dame i gospodo, ja ću nastojati sažeti o svoje izlaganje da bi uštedili nešto vremena, jer sam i crpnije izvješće treba da radimo skupa, nastojat ću ne čitati. Naime, i sama je teme razvidno da nije riječ o upotrebi hrvatskih postrojbi u obrani od agresije hrvatskih postrojba od strane srpske agresije, jer te formacijske postrojbe, kada su bile korištene, one su korištene na temelju međudržavnih sporazuma. Ovdje je riječ o nečem drugom što je manje poznato, riječ je o samoorganiziranju hrvatskih branitelja sa pojedinih ratišta u ovoj temi, u ovom slučaju o samoorganiziranju hrvatskih branitelja sa Sisačke bojišnice, sa Banijske bojišnice i naše nastojanju da doprinesemo obrani ovih hrvatskih prostora. A time što je izrazito točno rekao gospodin Nazor, izravno suvereniteta i teritorija zapravo Republike Hrvatske. Naime, nakon agresije, srpske agresije na Republiku Hrvatsku, velikosrpske agresije, sve srpske agresije i nakon okupacije jedne trećine teritorija i posebno nakon Sarajevskog primirja, poznato je da se ogromna srpska sila dodatno koncentrirala sa velikom tehnikom na područje Bosne i Hercegovine. To samo po sebi je govorilo da je pitanje dana kada će se rat i to u svojoj žestini, kakva je već bila i u Hrvatskoj, preniti na prostore Bosne i Hercegovine, pa i na ove naše područje. U starovitom zatišću koje je zavladalo na hrvatskim bojištima nakon tog Sarajevskog primirja, mnogi hrvatski branitelji znali su da je pitanje dana kada će biti nužno da se na ovaj i onaj način uključe obranu svojih ognjišta, svojih prostora i svih hrvatskih područja u Bosni i Hercegovini. I mi, hrvatski branitelji, na Sisačkoj bojišnici gdje je bilo iznimno puno vinjaka, posušaka, bršaka, omaka iz prozora, ramaca, često smo analizirali situaciju šta nas čeka i šta se događa. Mi smo ocjenjivali da nakon što je srpski agresor već ovladao pravcem Trebinje Dubrovnik i drži Dubrovnik okruženje, nakon što je već dijelom ovladao Neretranskim pravcem, nakon što je u cijenosti, u velikoj dubini i širini ovladao Glamočko-Kninskim pravcem izbio na more kao i kod Dubrovnika, da je pitanje danas kada će se aktivirati Kupreški pravac, kada će se aktivirati Kupreški pravac i gdje će nastojati usvojiti Kuprešku visoravan za ovladati Kupreškim vratima kao osnovicom za udar po ovim našim snagama koje će se tek formirati na području Livna i na području Tuna, kao i zbog udara na naše snage u zapadnoj Hercegovini. I naravno, mogućim ciljem daljnjeg presjecanja hrvatskog teritorija koji je već tako bio na ovim južnim dijelovima iskasan. To nas je upućivalo na to da razmišljamo o tome kada ćemo i s čime ćemo i kako ćemo se uključiti